Vrhovni sud Narodne Republike Hrvatske u Zagrebu. U vijeću sastavljenom od suca Vrhovnog suda dr. Vinkušić Žarka kao predsjednika vijeća. Dana 11. listopada 1946. donio je i proglasio sljedeću presudu. Drugo optuženi dr. Alojzije Stepinac na kaznu lišenja slobode s prisilnim radom u trajanju od 16 godina. Gubitak političkih i građanskih prava u trajanju od 5 godina. Kako je on govorio o fašizmu, kako je on osuđivao fašizam, da su se ljudi često puta pogledali dokle ćemo mi to uopće moći opstati, da neće cernirati, zatvoriti, da neće se pobiti. Kad je bio onaj najgori progon, mi smo još bili u našem stanu, on je poslao svećenika u civilu k nama doma i rekao je taj svećenik da je nadbiskup molio da dođemo spavati u biskupski dvor, jer da će te noći biti racija u našem kvartu. Taj sukob sa aktualnom vlašću postao je tako bremenit da su čak tadašnje ustaške vlasti smatrale da Stepinca treba ukloniti, da on mora ušutjeti. Dolazak partizana u Zagreb sam kao takav i vlade nije dočekan sa nekakvim oduševljenjem kako se to prikazivalo u vrijeme komunističke vlasti, došlo zapravo prazan Zagreb, ljudi su se u strahu povukli u svoje kuće. Kada Tito traži onoga, mi ćemo se dogovoriti, mi ćemo surađivati, samo vi morate malo se udaljiti od Rima, to je Italija koja nama nije sklona, to je kapitalistička zemlja, da je Stepinac odlučio rekao, mi ostajemo čvrsti uz Petra, kao što je uvijek do sad katolička crkva u Hrvatskoj bila tijekom svoje povijesti, mi ostajemo čvrsti uz papu. E tada se je okrenula, rekli bismo, ploča i tada se je krenulo džonom, rekli bismo, protiv Stepinca. Vidjelo se ga da ga se ne može smekšati. Sjećam se i rekla sam svom ocu da bismo trebali intervenirati, a on je rekao, znaš šta, mi njemu pomoć ne možemo, nas će mrak progutati. Svi su se jako bojali, to je bio Staljin sistem. Tu nije bilo šale. Za vrijeme njegove šetnje na dvorištu nikoga nije bilo. Svi u radionicama ili u ćelijama. On je bio kao duh sam. Čagani, vatikanska istočna politika nije mogla ukrotiti. Znači da je i sama vatikanska istočna politika tražila od Stepinca određene ustupke, pa čak da ode iz Hrvatske.